Najstarija škola u Velikoj Gorici proslavila je veliki 400. rođendan. Ujedno osnivanje osnovne škole Eugena Kvaternika smatra se i početkom školstva u Velikoj Gorici. Davne 1617. godine 22. travnja plemenita općina Turopoljska je na Spravišću odlučila da trebaju namjestiti učitelja i da svako domaćinstvo treba davati 1/4 žita da bi se smoglo za plaće učitelja, i tada je u pravilu osnovana škola na našim područjima. Djeca, učitelji i profesori osnovne škole Eugena Kvaternika pripremili su u povodu velike obljetnice svečani program, čiji je vrhunac bila priredba učenika. Pjesmom, plesom i glumom pokazali su koliko vole svoju školu, ali i da su svestrani i talentirani u mnogim područjima. Osavršavamo se, napredujemo, djeca nam postižu sjajne rezultate na natjecanjima. Svake godine smo u pravilu na državnom lidranu, naši robotičari koji postižu sjajne rezultate na robotici isto. Školu danas pohađa 700 učenika, a osim matične škole, osnovnu školu Eugena Kvaternika čine i područne škole Lukavec i Dubranec. Sada kada ona, pogledamo tu školu i vidimo kako ona funkcionira u svim infrastrukturalnim, međuljudskim, humanim i bilo kakvim dalje intelektualnim uvjetima, čini nas ponosnima i sretnima. I evo, zbog toga smo vrlo radosni da ćemo danas obilježiti na jedan svečani način taj dan. Osim priredbe, škola je rođendan obilježila i izložbom na kojoj su prikazane stare fotografije, radovi učenika te ispričane neke povijesne crtice. A 400 godina stara povijest škole i školstva u našem gradu ukoričena je i u malu monografiju osnovne škole Eugena Kvaternika.